U zdravo i dobro došli. Opet, na samom početku primijetim da nisam spustio roletne kako treba da to odmah popravim. Eto ga, riješeno. Idemo sad na, na AdSense, dakle, imamo načina milion da putem SEO-a dovućemo saobraćaj na svoju strancu. U ovisnosti od tipa stranci e, u kojoj se radi, možemo monetizirati taj SEO trafik, jel? Ako imamo neki online shop, jel, pa putem SEO-a e, dobivamo saobraćaj, dobivamo besplatne posjete, organske posjete, e, mi taj saobraćaj, te korisnike pokušavamo konvertovati u kupce i tako da zaradimo. Na takvom sajtu nema smisla stavljati nešto kao AdSense. AdSense, da vam pokažem odmah jedan primjer kako to izgleda. Evo na domeni advokata .ba, vidite sad ovdje bla bla bla, evo imate ovdje ovaj oglas. To je Google AdSense. Ovaj oglas ovdje je Google AdSense. Kad otvorimo sad neki grad, imamo ovdje, evo AdSense. Ako uđemo u nekog advokata, imamo ovdje AdSense, imamo ovdje AdSense. To su svi ti oglasi koji se pojavljuju. I naravno mi zarađujemo kroz to kada neko klikne, a u rijetkim slučajevima i kada se prikazuje. Dakle, imamo iza svaki hiljadu prikaza, imamo određenu svotu novca. To se zove CPM ili cost per mile, ja to skraćeno zovem. Zašto mile? Zato što to značava jednu hiljadarku, mille, mille na talijanskom. Dakle, po hiljadu prikaza dobiješ nešto sitno para. Međutim, ako neko klikne, to se vrijednuje, za taj klik dobivamo novac. Dakle, to je sam za početak uvod šta je Google AdSense za oni koji nisu znali. Kasnije ćemo tome u kojem okruženju se nalazi i tako dalje. Da se e, vratimo, dakle, na, e, na taj dio. Da ne gubi, da možemo se s da vam ovo na letanje po ekranu ne remeti pažnju. Dakle... E, bitno je prvo razlučiti gdje vrijedi ubaciti AdSense. Jel? Ako imamo e-commerce site na kojem nešto prodajemo, AdSense samo smeta. Zašto? Kupac krene nešto kupiti, staviti u korpu i tako dalje i vidi reklamu, klikne i ode sa vašeg sajta i zaboravi izvršiti kupovinu. To će se negativno dražiti na vas conversion rate, a to nešto sitno što ćete dobiti po kliku što je on kliknuo kao zarada kroz acen se ne isplati. Dakle, to je jedan primjer kada se ne isplati. Također, ako ste neka firma, tipa građevinska, advokat, bilo s čime da se bavite, na tom sajtu ne bi trebalo biti Google adsense niti bilo kojeg vida druge reklame, jer je koncentracija na vaš biznis. Znači, kad god se radi, hajmo reći pojednostavljeno, kada god korisnici u većinskom slučaju dolaze na vaš sajt preko transakcionih keyworda, preko money keyworda, preko transakcionih kverija ili money keyworda, e, u tom slučaju ne bismo trebali da bacamo taj sao, sa, e, saobraćaj na Google AdSense. To nikako, ni na neki drugi, drugi način. E, druga stvar je imamo tipa neki blok. E, sad tu smo već u polu, u onom miksu, polu transakcionalno, polu informativno, znači u mixed query-u gdje neko nešto traži. Kao, na primjer, najbolji laptop za igranje igrica. Na primjer, kao query, ljudi traže to i sad mi dolaze na naš blog. Oni žele da se informišu, a možda žele i da kupe, znači 50-50, zavisi koja je namjera. I sada dođemo mm, u situaciju da mi imamo taj blog i ljudi dolaze da li na takav blog vrijedi staviti acens? pa moguće moguće da vrijedi tu staviti acens ali pitanje je da li mi recimo radimo afilijet ako radimo afilijet na tom sajtu opet trebamo odvagati da li je nama preče da kroz afilijet klik zaradimo dakle pri prodaji tog predmeta ili želimo reći, pa dobro, pazi u mene, nije neki conversion rate. 2% ljudi konvertuje na affiliate link, linka, oni 98% ode. Rado ću ja da od ovih 98% možda neko i klikne na reklamu, pa i kroz to nešto zaradi. Tu vrijedi odvagati. Tu vrijedi odvagati da samostalno odlučite šta, šta, šta da radite. E sad, pazite, tu zavisi od okruženja. Ako vi pišete na teme, znači vrlo je jednostavno. Ako pišete na teme na koje se malo ljudi oglašava, uzet ćemo recimo primjer badminton loptice. Napravili ste blog im o badmintonu, imate sad članak o badminton lopticama, ima možda 180 ili 300 pretraga mjesečno za to, na Balkanu nema ni toliko, i da li sad tu vrijedi stavljati acents. Pa s druge strane, jako malo ljudi, jeli, e, oglašava se za badminton loptice. Stoga u tom, i ako se oglašava, nije to neki skup klik. Nema puno konkurencije. Znači, na AdWordsu, s druge strane, znači AdSense prikazuje oglase koje neko bukira s druge strane sa Google AdWordsa ili ti Google Adsa. I ja, kao što sam rekao, i dalje ću to zvat AdWords. Dakle, na AdWordsu, vi bukirate reklamu na određenom sajtu, na određenom okruženju, na određenoj tematici, to, to ćemo kasnije pokazati. E, I onda vi prikazujete te oglase i sad tipa vi s druge strane, neko ko se oglašava, rekao ja hoću da platim 1 euro maksimalno po kliku. Želim da se oglašavam na tem, temu Badminton. I onda ta reklama se prikazuje na vašem sajtu ako ste ubacili te blokove Google AdSense-a. Kasnije ću mi pokazati kako se ubacuju, koje vrste imaju i tako dalje. Samo polako. Dakle, AdWords šalje zahtjev da se oglašava na vašem sajtu, oglas se prikazuje i ukoliko neko klikne, vi ćete dobiti jedan određen dio. Recimo 10%. Znači 10 centi od tog klika, koji je ovaj platio 1 dolar ili 1 euro. Ovih 90 centi gdje ide, pa naravno, ide Google za njegove troškove i za njegovu zaradu. Znači, jedan dijelić ide vama. E, sada to je naravno malo para po kliku, iako ako dobro skontate, ako radite dugo AdSense, pa i nije toliko loše imati 10 centi po kliku u prosjeku. Ali kako sad dići taj klik? Kako dignuti cijenu tog klika? ne možete vi tehničkim nekim manifestacijama tek tako jednostavno dignuti klik ja ću vam kasnije pokazati magičnu kvakicu magičnu caku koju morate kliknuti da zaradite duplo više od acensa otprilike ali e, ono o čemu se zapravo radi je okruženje tematsko o kojem se radi vidjeli smo kad je varga bio gost da jedan od najskupljih kivorda na svijetu ona posebna vrsta raka i za koju traže advokata. Gdje je klik, koliko ono rekoše, sada 680 dolara po kliku. E sad zamislite vi napravite blog vezan za tu bolest sa pravne strane. Kažete u slučaju da imate taj, tu vrstu bolesti, tu vrstu raka, koja se zna da je prozrukovana od tog i tog lijeka, imate mogućnost da tužite farmaceutsku firmu i sad pišete o tome kako, znači, koji su bile slučajevi, ko je pobjedio, ko nije, zašto nije pobjedio, kako ide zajednička tužba i sve te stvari. Pišete blog, redovno izvještavate o tome i sad na tom blogu stavite Google AdSense. E tu vam klik, znači, na Google AdSense može biti čak 60 dolara. Jedan jedini klik može biti čak 60 dolara. Znači imate dijapazon Tih cijena. Zašto je klik toliki? Zato što ogroman broj advokata se takmiči za taj keyword, između sebe se prepucavaju u cijeni, jer to je ništa više u Edwardsu što se dešava, nije ništa više nego aukcija ko će dati više i ko ima kvalitetniji sajt jednim dijelićem, ali uglavnom se gleda ko će dati više za klik. I Google pušta onoga koji je najspremniji da dadne najviše para. S druge strane, samo da objasnim zašto se advokatu to isplati, zato što se naplate milijonske odštete, advokat radi na procente i tipa 20 milijuna naplate, 20% njihova provizija i oni zarade, jeli, koliko je to, 4 milijona na osnovu te tužbe koja je došla preko tog klika. Tako da on može plaćati klikove po 600 dolara dok se ne upeca neki klijent jer jevi ga na kraju će zaraditi 4 milijuna dolara na osnovu toga. Od prilike tako, to ide sad da znate, to je ta potražnja i ponuda. I vidite sad, potražnja je velika za tim keywordom, ali blogova koji pišu o tome, informacioni sajtova i svega, toga je jako, jako malo. Zato što je rijetko ko stručan na tu temu, prvo moraš biti, jeli, med, s medicinom se razumjeti, upoznati te sve slučajeve, to reflektirati sa pravne strane i tako dalje. Vidite da e, možete vi napraviti acent sajt na tu temu. Pitanje je koliko će Google ocijeniti da li ste vi stručni na tu temu. O tom smo pričali kako Google e, procjenjuje stručnost jednog članka u temi pisanje SEO tekstova putem VDF, IDF analize i tu tako Google utvrdi koliko ste vi stručni. Dakle, ako pišete nešto isključivo da bi bilo za AdSense, jeli, onda morate VDF i tekako dobro provjeriti i zbog SEO pozicije koju želite izganjati, a naravno i zbog adsense -a. Što već, što bolje imate VDF, IDF, bolji će vam biti klik. E, dakle, da sumiramo na kraj krajeva, sajtovi koji su informativnog karaktera, oni prije svega trebaju da iskori, znači informativnog znači nicu e-commerce, niti šta prodaju, nicu afilijet, nicu biznis, znači nisu stranica neke firme, nek čisto informativni portal. U šta spadaju i vijesti. Ako odete na news portale, vidjet ćete vrlo, vrlo, vrlo često AdSense reklame. E, od svih oglašivačkih mreža koji postoje, jako često ćete čuti da dugoročno gledano news portali ipak, iako toliko ima oglašivačkih mreža, najčešće putem adsense imaju najveći prosjećan klik. I zbog toga news sajtovi vrlo često to koriste. Međutim, ne koriste upravo ovu jednu kvakicu u kojoj ćemo govoriti, koja je izuzetno bitna da dignete cijenu klika. E, sad, kod nju sajtova je problem što kvalitet informacija, tako, ne kažem da su loše napisane vijesti, nego jednostavno nije toliko bitno da je đeko dao dva gola i ta e, oglašavanje unutar tog članka nije toliko atraktivno kao neki blog o pravu, o medicini i tako dalje. S druge strane, člana članak o Džekinim golovima ili bilo čim golovima, će privući mnogo više pažnje pa će imati puno više impresija nego neki stručni članak o tim bolešćurama, advokatima i tako dalje. Znači, ima tu neki balans koji treba naći. Da ima i potrebe, potražnje u, u smislu search volume da se isplati putem SEO rangirat. S druge strane, ne trebaju biti ovi trendovski topici, tako da kažem, zato što onda će klik biti mali. Pokazat ću vam sad i par primjera. E, ovim putem pozdravljam Nikolu Miloševića, koji je jedan od najvećih stručnjaka na Balkanu vezano za arbitražu trafika, to se tako zove. Dakle, kako unovčiti silan trafik koji privuče neki informacioni sajt. Jedan od metoda je AdSense i on je stavio na raspolaganju jedan svoj sajt danas da vam pokažem e, sa kojim on od, ozbiljnu lovu zarađuje i da vidite kako to funkcioniše. I naravno, na sljedeći gost u nedjelju je Nikola Milošević, koji će nam onda pokazati u detalje e, kako on to radi, koje ima on savjete, na što trebamo paziti i tako dalje. Ja vrlo dugo nisam se ulogovao u AdSense, tako da sam danas morao tražiti uopšte pasvrt, kako da uđem, da vidim, ne gledam te stvari, pogotovo na ovim akauntima koji su mi nebitni. Sad sam namjerno uzeo ovaj AdSense akaunt na kojem su mi advokati, pa da vidite kako to užasno izgleda kada ne vodiš brigu, i pokazat ću vam kako je kreirati neki AdSense prostor, oglas, a nisam, ja mislim sigurno godinu i pol kreirao, veze, nemam šta se krije za dugmeta kreiraj novi oglas prije nego što bilo šta o tome produbimo znači zaključili smo e, najkorisnije je acen stavljati ili bilo kakvu vrstu displeja oglasa oni se tako zovu e, iznajmljivanje svog prostora unutar stranice kod informativnih sajtova to je prva stvar znači koju trebamo zapamtiti e, pokazat ćemo o kakvim sajtovima je riječ dat ćemo primjer i tako dalje druga stvar morate pasti pošto vi ganjate SEO-u, sa informativnim sajtom. To može biti neki wiki. Znači, putem wikija vi možete ubaciti AdSense, tako da kroz oz, vrlo ozbiljne, ozbiljan pristup tematici. E sad šta morate voditi računa? E, pričali smo o onom interstitial penalty sjećate se, za pop-up, kada pop-up iskoči na stranci bez da smo mi kliknuli na nešto i naravno svi se sjećate da je penal za to 10%. E sad, pazite, ima isti, u isti dan, kada je to, ja mislim, bilo 2017. nekog 20. januara, ovako nešto, izašao je taj prvi interstitial penalty koji je porušio more sajtova za 10%. E, to je jedan od datuma. Oni su svakog zapravo 20. januara, 20. januara 18, 21. 2019. Za dalje ne znam, nisam provjeravao. Uh, radili to, ono, stro, strožije kažnjavali, sve strožije kažnjavali te popape. U tom interstitial penaltiju, ili u Fredu, znači update koji se zvao Fred, je bilo uključeno i to uh, da ukoliko imate previše reklama, znači u above the foldu, znači neću više pojašnjavati što je above the fold, naravno na mobitelu, ukoliko na, u above the foldu na mobitelu imate previše reklama da isto dobijete penal. Pa čak ako su to AdSense reklame. Pazite, znači Google, Google bot dođe, screenshota taj above the fold na mobitelu, prepoznaje šta su reklame i ako više od 30% površine zauzimaju reklame, dobijete taj takozvani Fred penal ili ga interstitial penal. Dakle, previše reklame može da vam škodi SEO. Sad, da li je to tačno do reklame ili je zbog toga što učitavanje AdSense reklama i bilo čega drugog usporava strancu pa zbog toga budete kažnjeni, do dan danas nije jasno. Ali Google izjava jeste da Google reklame nikako ne smiju, ne, ne samo Google reklame, bilo kakve reklame, ne smiju da kvare doživljaj korisnika, znači usability. Ukoliko je usability narušen, po njihovoj procjeni, jel, 30%, više od 30% prostora za uzma reklama, to će biti kažnjeno. Zato što oni ne žele da user experience bude negativan u tom segmentu. Znači, na to morate opasno pripasti. druga stvar je što sam Google za AdSense preporučuje, tačnije ograničava vas da imate po jednom landing page maksimalno tri otvorene pozicije. Da, u, u, pogledamo ove sada, opet ovaj primjer. Znači, pozicija broj jedan je ovdje ovaj format na advokati.ba. To je format takozvani classical banner. Ovo je klasični banner. Na ovaj banner tip, odmah vam na, unaprijed mogu reći, većina korisnika je slijepo. 80 i nešto posto ljudi ne percipiraju ovaj baner zato što su navikli od 96. pa nadalje da baneri imaju format 728 puta 80. Taj baner format je nastao kao prvi od formata i zbog toga je slijepilo veliko na njega. Što znači, ukoliko imate dosta klikova na ovu vrstu banera, da oni koji posjećuju taj sajt su za, za, zapravo kako kažu ubosni, ubosni, mrtvi početnici. Znači to su ljudi koji su tek došli u dodir sa internetom i ne razlikuju, ne znaju zapravo šta je reklama, a šta je sadržaj, pogotovo ovog oblika. Ovaj drugi format ovdje, to je format koji dugo godina bio je najkvalitetniji, najveći performans je odrađivao, to je znači druga pozicija, kasnije ćemo ulaziti u to i vidite da nema treće pozicije. Ako se vratimo na početnu stranicu, idemo prebrojati. Dakle, na početnoj stranici imamo jednu reklamu, imamo drugu reklamu i imamo treću reklamu. Evo je ovdje. To je to. Tri reklame. Ne smijete staviti četiri pozicije. Prije svega zbog pravilnika Google adsense drugo zbog user experience-a. Pokvarit ćete s tim silnim oglasima sami sebi sve, pa s time i naružiti se u poziciju koju ste dugo, dugo trebalo da se izborite. Dakle, o tome se radi. E, preventivno, preventivno, odmah, dakle, da kažem, ono, balkanski mentalitet, isti smo bili, ne, tu se ne mogu izvući, jeste da pokušate, naravno, da sami klikate na svoje reklame. Kažete šta će meni SEO, šta će meni tiba kraći i sve to, ja stavim oglase, javim svim svojim prijateljima i mi to redovno klikamo i podijelimo lovu. Naravno, to je jedna od prvih stvari koji je Google uspio naravno da detektuje algoritamski. Ukoliko to radite, prvo ćete dobiti upozorenje od strane google da to radite i da se to ne smije raditi jer može biti da niste znali. Ukoliko nastavite raditi to, izgubit ćete vaš Google Ads account. Vi naravno, to možete jako komplikovano smisliti, jako, jako komplikovano smisliti. I ja vam kažem, sve budalaštine koje vam mogu naumpasti u tom segmentu su već davno isprobane, već davno algoritamski će biti kažnjavane. Čak i to, dakle, da tipa ispod miša, ja sad pričam o onima koji to razumiju, ispod miša sakrijemo tu reklamu, pa gdje god user klikne da je kliknuo na AdSense, pa da uradimo distribuciju, da to samo 20% ljudi klika, da sakrijemo, sve te stvari Google prepoznaje bez ikakvih problema i samo je pitanje vremena kad će vam ukinuti account. Zna mnogo, mnogo ljudi koji su uspjeli nagurati na 50 i više hiljada eura mjesečno na te nedozvoljene metode, i fino im piše u Google AdSense accountu, evo vam mogu pokazati ukratko i gdje, ovo je dashboard, piše evo ukupno, znači za, e, ovo je sad za ovaj mjesec, jel samo danas može li zadnji mjesec ovdje, morat ću vam kasnije pokazati, ali ovo je prošli mjesec, ovdje umjesto 59 eura, pisalo bi 59.000 eura i vi kontate, ok, to je prošlo sve i onda samo uđete sutradan kad oni vrše obraću nakon svakog prvog, do desetog u mjesecu se vrši obračun i na osnovu toga oni zaključe da ste vi radili e, lažne klikove i sve te stvari, ukinu vam akaunt i pare nikada naravno ne vidite. Ono što se desi iza toga da Google te pare vrati publisherima, znači vrati onima koji se oglašavali uz napomenu da je nažalost došlo do lažnih klikova. E, s druge strane, Uh, unutar Google srpova klikovi na AdWords reklame su također dobrim dijelom manipulstan Znači možete kupiti bot da klika na konkurencijske reklame, da njima troši pare, da oni osiromaše. Uh, protiv toga se Google godinama već bori, međutim ne baš toliko uspješno. I štete koje tu nastaju, nastaju su u ogromnim milijardama, ako ne i bilijardama, trilionima i tako dalje. E, imao sam jedno predavanje nekad davno o tome, uglavnom to je dan danas na sceni, to je dan danas moguće, Google se nije na kraju izborio s tim do, do nekih granica, iako oni tvrde da samo 0, ne 0,05% klikova lažnih oni ne mogu da detektuju, to je čista laž, jer imaju ljudi koji e, rade to, uništavaju konkurenciju na taj način, vi morate sami sebe, zaštititi od toga. O tome ću jednom napraviti predavanje pa ću vam predstaviti softver koji uspješno e, vas štiti od tih stvari. Danas nije to tema, tema je da znate da je to moguće i da Google u tom segmentu, u tom segmentu, e, nekako ne može se oteti osjećaju da namjerno ne bore se do kraja protiv toga. Zašto? Jer svaki taj klik, ja li njima ide 90% ili u slučaju Edwardsa na usrpovima 100% zarade, zašto bi oni nešto deklarisali kao invalidno u tolikoj mjeri e, da gube kredibilitet i da gube te silne novce kada mogu se praviti da je to sve ok. E, u nadi da će Google taj dio ispraviti kad tad u budućnosti, e, ja sam na nekoliko konferencija, velikih konferencija u Njemačkoj govorio o tome, kao i nekim drugim SEO manipulacijama koje su dan danas ostaju nekažnjene. E, taj dio sam prikazao u, u prostorijama u kojem je sedlo 5 do 6 Google radnika e, uposlenih. Gledajući njima u oči rekao mu da se te stvari moraju popraviti. To znači za, za serpove, oni sami sebe tu neštite, zato što, eto, tri tačkice, ali s druge strane štite sebe od toga da vi njih prevarite. Znači njima nije drago da vi uspijete napraviti te lažne klikove i oni će vas strogo kazniti. I znam ja ljudi koji imaju po hiljadu Google Ads akaunta koji su kupili u Indiji, isplaćuju preko nekih čekova koji stignu iz Indije, pa naplate se u Ekvadoru, prebace se pare u Panamu, pa oni lete da pre... Znači, prevara i te kakvih tu ima, međutim, kako je vrijeme odmicalo, Danas vam mogu reći ne gubite vrijeme na to, nepošteno zarađene pare će vam se svakako kroz karmu vratiti e, ružno. Nek' bavite se acensom isprava, na ispravan način i mogu se zarati ogromne paretine s tim. Da vas malo motivišem, e, postavio sam čak na, na Instagram onaj screenshot od jednog kolege. E, koliko je on zaradio, jeli? A evo vam jedan iz akaunta u koji možemo povjeriti, da samo vidite koliko se tu zapravo e, može zaraditi, jel? E, Moram ovo sad, jel, smanjiti zato što mi nije... Da, evo vidite ovdje, znači, estimated earnings, ukupno 144.000 eura. Znači, idite kako se može kroz Accents zaraditi na pošten način, i sad ću vam pokazati i kako, nemojte gubiti vrijeme na manipulacije, zato što e, na kraju ćete izgubiti taj akaunt, jel, izgubit ćete akaunt i ponovo ćete morati raditi. Znači nije dugoročno isplativo se baviti prevarom u svakom segmentu, i moralnom i novčanom, ne isplati se, bolje se baviti s tim ispravno pa zaraditi kako treba. E, preduslov, naravno, da što više od toga zaradimo, jeste da sadržaj s kojim se bavimo nije na našem jeziku. A ako je na našem jeziku, onda da su to upravo te teme gdje su klikovi skupi. E, na advokati.ba vi znate zašto advokati.ba ne zarade mnogo na cencu. Pa zato što advokatima je zabranjeno oglašavanje tako da se advokati ne oglašavaju i sasvim neke druge stranice pokušavaju da se tu reklamiraju. Ono što trebate znati jeste da retargeting je moguć putem Google adsense Znači, ako vi odete u neki shop, evo ovdje vidite ovu reklamu, Teams Kingdom. Ja sam jučer tražio WordPress temu, pa sam otišao kod kolega na Teams Kingdom da vidim šta oni imaju. I mene sad retargeting reklame prate kroz... Google AdSense. Znači, Teams Kingdom je uradio svoju zadaću odlično, ključio remarketing kroz display oglase u google i ja sad viđam njihove oglase. I kroz takve oglase se u suštini na našem jeziku i najviše zaradi. Pogotovo ukoliko mnogo diaspore surfa na našim sajtovima, li tim domaćim, i njih prate ove remarketing reklame, na njih klik u tu neđe se vrti oko 80 centi do eura, možemo zaraditi na takve klikove kroz remarketing. Znači neki sajt koji služi dijaspori kao informacije, za informacije, tako dalje, može itekako kako da generiše ozbiljne pare kroz, ovaj, kroz retargeting oglase, znači ne kroz direktne oglase, kao što je recimo ovaj ovdje, ali ovo je retargeting oglas, jer sam ja jučer bio na stranci Design Office Stuttgart, vidite, bio sam je u stranci i htio sam da najbukiram prostor za seminare i oni mene sad žele da se vratim. Znači, u mene trenutno, pošto sam u toj dijaspori, retargeting ide sasvim masno. Malo prije smo vidjeli da mi je PayPal jel, izbacio reklame, sjećate se, jeste vidjeli, malo prije bili su PayPal oglasi. Da vidimo ovdje kod, zašto mi ovo prevodi. E vidite, Google smatra da ova stranica nema dovoljno kontenta da vrijedi prikazati oglas i prostor u kojem, vidite, treba biti oglas je prazan. Vi možete i definisati šta ćete s tim prostorom ukoliko Google odluči da ne prikaže reklamu. Možete reći da to bude background boja, neka bijela, providna nešto, ili neke druge boja. Možete reći, ja dozvoljavam do dobrotvorne organizacije, tipa SOS, Kinderdorf i tako dalje, da se oni besplatno reklamiraju kod mene ukoliko nema onaj druge reklame da se prikaže, znači kada neko nije bukirao. Da vidimo sada kod u Sarajevo, Sarajevo je malo popularnije, jeli? Da kliknemo na Alečković Kemala, ima li za Kemu? Nema za Kemu ništa. Evo ga, evo ovdje još. evo. Evo na ovoj stranici nikad nisam bio nikad nisam bio ovo je reklama bukvalno oni se reklamiraju s tim da su rekli vrlo vjerojatno daj mi sve strance u bosni ili na balkanu ali da, da su posjetioci iz dijaspore pa se onda tako reklamiraju ne moraju biti sve argentine glas to sve ne morate ni znati u suštini, bitno je samo da razumijete. Vi nudite prostor na vašoj stranci da se neko oglašava i da to unaprijedite. Na taj način se zarađuje. Dobro, e, hajde malo da uđemo u to kako se kreira oglas. Znači ovdje imate stranice, imate popis stranica na kojima imate oglase, imate oglase, uđemo sad u oglas. A pošto dugo nisam bio, on će mene sad sve tutoriale živo prikazivat. I imamo mm, da prvo da napravimo jedan oglas. Vidite, imaju auto ads. Hmm, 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 hmm morate prvo napraviti pozicije. A sada zašto su... O, vidite koliko dugo ja nisam bio ovdje. Ja veze nemam kako sad da taj dio dodam. E, ovdje je jako bitna stvar ovi auto exit. Kasnije ću vam pojasniti šta je to. E, by ad unit. Aha. Ovo su sve reporti. Ja sad zaista. Evo ga create. Znači, možemo reći e, ovo je preview kako izgledaju oglas, i to je nebitno. Mi kažemo create, i kažemo ko, kako da se zove ta pozicija. Recimo e, test, ja ću sad nazvati to test. Z želim ovu, ova, ovu vrstu oglasa. Da prikažem. I ovdje ovo prvo što me pita je da li želim responsive ili fixed oglas. Šta to znači? Fixed oglas je, vidite, ima svoje dimenzije. Ja znači tačno mogu ukucati sebi dimenziju oglasa koje želim. Imaju standardne veličine. E, da vidimo e, AdSense e, banner sizes. Pa ćete vidjeti, evo, ovo su oni najkorišteniji, jel? Medium rectangle je upravo onaj koji sam prikazao, 300 puta 250 piksela, on je i najklikaniji. Pa onda ovaj sljedeći, pa leaderboard, leaderboard je onaj koji ovako puno zauzme mjesta. E, skyscraperi koji obrnuto zauzme mjesta ovako uspravno, znači i imamo mobilne banere i mobile leaderboarde. O, evo ovaj članak ću podijeliti sa vama, znači da o, ukratko e, vidite koji da imate pregled koji od tih sajzova je najpopularniji. Dakle, ukoliko želite da kontrolišete e, prostor u koje, koji oglas zauzima, onda koristite ove fiksirane sajzove. Evo i primjer kako se najbolje koristi, gdje da se stavi i tako dalje i tako dalje. Ono što morate znati jeste, kad stavite ovu vrstu oglasa, imate mnogo više e, kontrole nad tim, znači tačno ta veličina će biti i nikakva druga. To je jako bitno. S time sužavate, međutim, izbor oglasa. Dakle, vi kad s druge strane na Edwardcu postavljate te oglase, vi morate za svaku tu veličinu dignuti poseban baner, poseban oglas i tako dalje. I ako niste digli tu veličinu, ne može vaš oglas ni biti prikazan. Dakle, limitirate se jednu ruku, na, uh, limitirate broj oglasa koji je moguće prikazati kod vas, s druge strane imate potpunu kontrolu koliki će biti oglas. Međutim, imate drugu opciju, a to je ova responsive, što znači da u, u taj div, u, u programirski sjećate se šta je div, znači taj kontejner u kojem se nalazi to sve, koji se može na mobitelu smanjiti, na tabletu povećati, na desktopu još biti veći. Dakle, te, to rastezanje, taj responsiveness, takav može biti i oglas. Možete vi reći, ja ću ubacit taj kod u, u neki kontejner u taj div, i ti popuni taj kontejner I vi sad kažete, kao ovdje u oglasu, Evo ja ću napraviti kontejner 300 puta 250 piksela i tu ću staviti ovaj responsiv oglas. Što apsolutno za početnike je najbolja stvar. Znači pazite, za početnike je to najbolja stvar, za news portale je to kobno. Znači morate sad dobro sebe uvrstiti gdje ste. Ako ste početnik, prvi ćete put isprobati AdSense, idete na responsiv i idete tamo. Ukoliko ste portal, vi ne smijete dozvoliti da bude taj oglas responziv. Zašto? Zato kad kliknete na responziv oglas, vi ste njemu dali ovaj prostor koji on smije zauzeti. Međutim, nažalost, Google se ne drži toga. Dakle, bit će da je nekada 300 puta 100, 300 puta 200, neka 300 puta 250, neka 300 puta 600, on će vam razvalti taj div i nažalost neće se on držati ni tih 300. Nek će nekad uvaliti 320 i 350 širinu i vama će bataliti sav taj sadržaj. Što će izgledati ružno? Za početnike nema drugog metoda, nemojte puno o tom razmišljati, uzmete taj kod, zalijepite u neko mjesto koje ste predvidjeli. To je većinom u WordPressu neki sidebar widget ili footer widget u koji stavite prazan widget, ubacite responsive taj kod i ne Google radi šta god on želi. E, vidjeli ste ovdje u koraku prije, e, da ugasim ovaj dio, da imamo dakle, display ad, imamo in-feed ad, to su takozvani nativni oglasi. O native oglašavanju to rekao sam vam jednom već davno o tome mogu pričati sedam dana. Tu je mnogo mnogo komplikovana tema, a nemalo jednostavna tema. I nemojte se s tim zamarati. Isprobajte slobodno. Ali to su oglasi koje se nalaze unutar vašeg sadržaja. One razumiju kontekst u kojem se pojavljuju i moguće su razne razne malverzacije prikazat ću vam jedan primjer ako bude radilo ako se upali mislim da sam već jednom pokazivao kliksba to radi odlično klikz ima jedan nativni oglas evo vidite ovo je acens na, na kliksu i vidite ovo oni imaju ove vidite po, ove boksove znači ovde 3 boksa ovdje četiri boksa, ovdje tri ovdje četiri s ove sa strane ovdje tri, ovdje četiri ovdje četiri. I sve vam izgleda je normalno. Međutim, ovdje ima uljez, a to je ovaj ovdje. Ovo je jedna vrsta nativnog oglasa za news portale, gdje vi možete prilagoditi dakle, da izgleda kao vaš neki box unutar news sajta. E, klik su ovdje može popraviti ovo. E, nažalost, ovu sliku na, e, na Google. Ne mogu popraviti, ali mogu svoje boksove, svoje slike ovdje smanjiti da još više sliče, da je još manje upadljivo da je to oglas. Naravno, Google traži da vi to označite kao oglas. Ne možete maknuti ovaj X i ovo sve, ali možete, dakle, tako napraviti da tako e, teško može se prepoznati. Kaže, e, kupujem, kaže neko na chatu, M Chess. Kupujem, prodajem, kom ima isto dobre oglase. Da vidim kupujem, prodajem, kom. Da vidimo. Evo vidite, pita da li može personovac reklame. Za mene, hajde da vidimo. Evo imamo ovdje reklamu, ovdje reklamu. Gdje su ti kamuflu, kamuflirani oglase? Evo, evo, evo primjer responsivog oglasa koji je njemu razvalio layout. Vidite, znači njegov layout je jasno ova linija ovdje gdje ide moj miš. I njemu je ova reklama razvalila template na lijevo. Ti možeš kontrolisati ukoliko se razumiješ u CSS, a naravno kupujem prodaje se razumije, na koju stranu možeš dozvoliti, dakle, da se razvaljuje. A Nikola je ti, to je tvoj nik. A ekstra, znači Nikola je tu s nama na čatu, prati šta ja pričam i sve što ja nebuloze ispričam, on će u nedelju ispraviti. Dakle, ne vidimo ovdje sad gdje je imenativni oglas, ali nije bitno. Znate sad, Šta je nativni oglas? Nemojte se za početak baviti tim. Uzmite, vidite, fino piše recommended preporučeno za početnike i tako dalje. Google AdSense oglas možete otvoriti tako što odete vrlo jednostavno na google.com kroz AdSense. Sa svojim Gmail accountom otvorite AdSense account bez ikakvih problema. Morate naravno imati web stranicu ili YouTube kanal da vas otključaju. Otključavanje putem YouTube kanala ide mnogo brže. Tako da nekad ako vam neće da prođe za vaš sajt jer je previše mali, otvorite YouTube kanal, dignite 3-5 videosa, dobijete pristup adsense i onda na njega nakačite ovaj sajt. Jer jednom kad prođete oni vas ne limitiraju na koliko sajtova ćete staviti. Evo da ovo samo zalijepim na, na chat. Eto ga, E, imate sad i taj pregled. Dakle, display ads ono, link ads su samo popis neke linkova, to je nekad davno valjalo, evo možemo vidjeti primjer, vidite ovo. To je nekad davno funkcionisalo, to na sajtovima za viceve i neke te fore funkcioniše i dan danas. kažem vam, bolje se držite standarda za početak, dobijete feeling. A oni koji imaju news portali već zarađuju od ovoga, oni i mnogo više od mene, od mene bi trebali da znaju adsense -u. Nažalost, vrlo često je slučaj da i ne znaju što mene onaj e, začudi. E, idemo dalje. Evo Nikola je poslao screenshot nativnog oglasa na dnu. Odličan, odličan primer. E, dakle, a kad otvorimo oglas, evo ga, kad otvorimo oglas na kupujem, prodajem iz nekretnina, dole ispod nativni oglas koji je sličan onome iznad dakle svašta je moguće s tim nativnim oglasima napraviti e, u suštini da vam iskreno kažem kad sam već kod nativnih oglasa i koga to interesuje e, ovo što google zove nativnim oglasima to po definiciji uopšte nisu nativni oglasi Pokazat ću vam jednog dana kad skupim snage da vam to objasnim jer je kompleksna tema šta su pravi nativni oglasi, kako se to treba raditi i pozvat ćemo najvećeg nativni oglašivač na Balkanu, Haruna Ališića, da vam predstavi svoj portal i kako se to ispravno radi. Ali polako, idemo, još ste na tom nivou da to treba uraditi. Dakle, idemo. Ovo smo pojasnili šta je, kako je, display add, idete na responsive, najbolje, i idemo dalje, create. Evo nisam opet dao ime, test, create. I dobijete vrlo jednostavno kod koji trebate kopirati u taj box. Završeno. Završeno ljudi, završeno. Ako imate AMP verziju sajta, onda trebate ovo uraditi. Neću vas teretiti AMP-om, ono rekli smo to je medior znanje e, seo -a. Ako imate AMP, znate šta je AMP, imate AMP varijantu oglasa, ubacite to šta je AMP, čemu služi sada, ne bih o tome. Idemo na dan i sad smo dobili taj test, evo ga ovdje. I ako odemo na edit, e sad trebao bi meni Nikola pomoći da mi javi gdje ona kvakica ovdje. Dakle, gdje ja sad mogu, jel to ide na sajt pa onda tek kvakica, jel? Hajde vidimo, advokati.ba, show details. No subdomains Ništa E sad pazite dok Nikola meni javi gdje je ta kvakica Ovde meni on javlja da imam nekoliko sa. A, a issue je sljedeći dakle Trebate postaviti e, Fix Evo ga znači unutar stranice Trebate imati File ads.txt isto što imate robots.txt isto što imate htaccess U root vašeg sajta ide file koji se zove ads.txt Ovdje imate, downloadujete taj file, evo ja ću uraditi, već vidite drugi primjerak Otvorite taj file i on izgleda vrlo jednostavno, samo piše dakle da na vašem sajtu Google se reklamira da je ovo vaš Publisher ID da imate direktni trafik i ovo pojma nemam šta je Dignete taj file, zašto? Da verifikujete da je sajt na kojem se oglašavate vaš. Zašto to bitno? Zato što neko može hakirati vašu WordPress instalaciju, na primjer, e, ubaciti svoje oglase, zarađivati od toga da vi to i ne primijetite i potrebno je verificirati domenu. Ja ću naravno ove svoje domene da verificiram nakon časa, Vidite da nisam to tražio. Ne, nikola me pita na, ča, tra, ča, na čatu ja sam tražio to. Ne, tražim onu kvakicu za direct placement. Ono da dozvolim direct placement kroz AdWords To je prije bilo. Kad klikneš na Kreiranje oglasa, odma te pita ima pod Advanced ta kvakica. Gdje je sad ta kvakica nestala, e, možda nemam te opcije, zato sada. Da šta je u optimizaciji, opportunities. E, ja sam tu uključio za sve ove stvari. Za sve sam stvari uključio. Personal settings, access. Ne znam gdje se to trenutno nalazi. Prije je bila tva kvakica e, odmah tu. Odmah tu. E, by and unit. Evo ga, test. I sad bi trebalo biti da ja mogu ovdje ići na editu. Ima li gdje advanced opcija? Ikakva. ja e, ako odem na fixed, ima li šta? Nema. Prije je bila odmah ovdje opcija da klikneš i archive, ništa. Heh. Da vidim šta pišete na chatu. Na chatu. Toga više nema. Dobro. Znači u suštini e, trebamo guglati tu kvakicu. E, ta kvakica je ta kvakica koju pričam koja je presudna. Dakle, tu kvakicu, potražit ću sad na pauzi tu kvakicu, mora negdje biti ta kvakica jer su svima dozvolili. Da dakle, mogu ja reći, ja mogu reći, e, kreiram AdWords kampanju i želim samo da se oglašavam na kliksu. To mogu da uradim. Evo vam i dokaz za to Varga kad je bio je rekao da je to onaj ugašeno, nije to ugašeno. Evo vam primjer. Dakle, kad idete kreirati oglas, da zoomira malo da vidite. Dakle, kad kreirate u advorcu oglas, imate ovu opciju da birate targeting i display oglas. Znači, idete pod kreiranje display kampanje. U display kampanji imate opciju web strance, YouTube kanali, YouTube videosi, aplikacije i tako dalje. Ako odete pod web sites, imate priliku da ukucate sajt na kojim se želite oglašavati. Ukoliko taj sajt ne prepozna Google, taj sajt još po Google kriterijima nije dovoljno zreo ili velik ili bilo šta, da bi onaj dozvolio taj direct placement. A kao što vidite, ite kako se može taj placement uganjati. Znači vi možete sigurno za kliks, 100% za kliks, možete reći ja želim se samo oglašavati na kliksu. E sad, zašto neki sajtova nema na tom spisku? Sad sam rekao, zato što nisu dovoljno zreli, nisu dovoljno veliki ili nisu kliknuli tu kvakicu. Ako kliknete tu kvakicu, onda ćete dozvoliti direct placement i kad dozvolite direct placement, vama u suštini cijena klika skoči za duplo. E, to sam testirao na svim svojim sajtovima dok je bila ta kvakica. Može biti da je sad Google rekao nemate kvakice i na pauzi ću provjeriti da se ne prosipamo sad ovdje. I vidite da to uspješno može se raditi. Evo znači primjer kako imate listing po stranici, imate bidding sisteme, vidite koliko ste imali impresija, sve živo to što Screenshot je od danas, nije screenshot iz neke prahistorije. Dakle, sve te stvari možete pogledati. Kasnije ćemo u detalje o ovim izvještajima i to dalje, ali primjer da se to može raditi. E, pričali smo o auto -edcima. Šta su zapravo auto eci, kako koristiti auto -edce? Ja ću vama sad dati link da možda pročitate na pauzi da vidite, a poslije pauze ćemo objasniti šta su auto eci i kako dalje raditi na poboljšanju tog AdSense dijela. Samo da završim za početnike, dakle ovaj kod kopirate, bukvalno otvorite sad ako govorimo o WordPressu ili o HTML-u, samo na to mjesto gdje treba, u WordPressu kreirate e, widget u koji kažete plain HTML, ubacite ovo i to funkcioniše. Morate dići na domenu taj ads.txt da verifikujete da ste vlasnik tog sajta. To je to krenete zarađivati. I onda se igrate optimizaciji. Poslije pauze ćemo malo pričati o optimizaciji, kako se te stvari mogu hendlati i tako dalje. Dakle, idemo piš pauza 5 minuta, onda se bavimo auto ecima, a u među vremenu ja provjerim kvakicu da li je nestala ili još negdje sakrivena nekim advanced settingsima. Čujemo se za tačno 4 minute. Ćao, čao! Ovo je jedno od uh, rijetkih predavanja gdje jedva čekam da se vratim uh, u smislu zato što se sjećam koliko sam ja bio uzbuđen kada sam prvi put saznao za Google AdSense. Kada sam prvi put se pozabavio s ovom temom i tako dalje. Jako je jako interesantno meni bilo tada da saznam da mogu na taj način da zarađujem uh, tako da vjerovatno među vama ima nekoliko koji su uzbuđeni i kako bi rekao jedva čekaju da ovo predavanje se nastavi. Našao sam kvakicu, ima kvakica dan danas, sad ću vam pokazati. Dakle, prvo da se o po pozabavimo. Auto oglasi su čak za one koji ne znaju postaviti takozvane pozicije. Vi možete kreirati ove pozicije koje sam ja sad kreirao, add unite. Dakle, vi možete kreirati sami te pozicije, pa postavljati znači, na određena mjesta e, oglase i kontrolisati gdje će se javljati. A možete reći, pazi, ja nemam pojma o tim oglašavanjima, o divomima, o HTML-u, zaista ništa ne razumijem. Daj ti men mogu ja kako staviti samo to neđe na stranicu pa da to samo od sebe radi. Može. Znači to su ti auto oglasi. Dakle auto ads. Od, umjesto da idete po unitu, idete na strancu, imate ovdje, nažalost, usability Google nije baš e, vrhunski. Ovo je jako bitan link na koji kad kliknete dobijete upravo to. Dobijete, dakle, kod koji trebate staviti u vaš head, vaše stranice, to je jedino što morate uraditi i oglasi će se sami pojavljivati tamo gdje oni misle da je najbolje. Dakle, sami će se uh, pojavljivati. Vi možete čak staviti tamo auto-optimizaciju, ovdje imate, vidite, optimizaciju i imate automatic experiences. Možete ovo uključiti i da on sam, znači, to šalta gdje on želi, kako on želi i tako dalje. Dakle, to je najosnovnije. Ako zaista pojma nemate ni o čemu, koristite ovo. Koliko nešto znate, koriste fiksne pozicije, ali e, responsiv pozicije. Ukoliko mnogo znate, onda ne smijete koristiti responsiv pozicije, nego fix, fix sajzove sa fiksnim pozicijama. I onda možete, dakle, da radite sljedeće. Sad ćete vidjeti da sam i ja uradio jednu grešku. Dakle, još se jednom da ponovimo. Ovaj ovdje dio, da vaš sajt se pojavi, da može neko bukirat na njemu direktno oglas, možete utjecati na tu kvakicu i kad aktivirate tu kvakicu imat ćete veliko povećanje zato što će ljudi napokon moći da se oglašavaju kod vas. Morate sačekati koji dan da skuže da se mogu kod vas reklamirati. Primjer radi, da kliks ima ugašenu ovu kvakicu ne bi bio na popisu. Kad bi upalili tu kvakicu, potrojalo bi malo vremena da otkriju ljudi da tu se mogu direktno postavljati oglas i onda će početi bukirati. Gdje to idemo? Znači idemo ovdje na stranice. I imamo... Uh, da, sad sam bio na njima. Da, uh, idemo na custom channel. Znači moramo kreirati custom channel. Ja sam kreirao advokati.ba custom channel. Vi možete kreirati svoj custom channel. Samo kažete kako mu je ime tom channelu i dodajete pozicije. Zato je bitno da pozicije imenujete uh, po stranci na koje se nalaze i gdje se nalaze i da znate razlikovati te stvari. Ubacite to i kad kreirate taj custom channel vidite ovdje tu kvakicu. To je kvakica koja vrijedi, ja sam platio e book prije 7-8 godina e, 1000 i pol eura, u kojem piše samo ovo Otiđi u AdSense, klikni na ovu kvakicu i uduplaćeš svoj revenue I nisam uduplo, ali sam naglo povećao taj revenue Tako što kliknete na ovu ovdje kvakicu I onda kažete, evo ovdje morate znači imenovati kako se, čime se bavite, koje lokacije dozvoljavate, opisati malo vaš sajt i odabrati jezik. Jel? Ovdje pod jezicima ima srpski, bosanski nema, ima i hrvatski. Tako da možete staviti, ako je ekavica stavite srpski, ako je i jekavica stavite hrvatski. To apsolutno ne igra nikakvu ulogu ko će se kod vas oglašavati. To su samo filteri, s druge strane da onima koji u AdWordsu žele da targetiraju, da znaju. I možete imati, jeli, 500 aktivni custom kanala. Znači, morate kreirati custom kanal i onda možete. Vidite sad na advokatima, sve sam ja to fino poštimao, sve objasnio, ali nisam kliknuo ovu kvakicu. I kasnije ću ja kliknuti ovu kvakicu i ovo sve ispuniti da to radi. To vam je u suštini u acensu najveća fora koja postoji, najskuplja fora. I kao što vidite Nikola to radi e, uspješno više od 6 godina da ga ja znam e, i on nije znao gdje je ta kvakica. Dakle, ta kvakica vrijedi zlata. Znači, ja sada sam s druge strane tamo da sjedim, da imam AdSense oglase i da se već godinama pitam kako ću poboljšati i da mi neko pokaže ovu kvakicu i kaže naglo ćeš povećati onaj, svoja primanja, ja bi nekoga tamo nagradio sa stotinama eura, zato što mi je pokazao to. Pa vidjet ćemo da li ima takvih među vama, ali ovo je zaista, zaista velika, velika pod navodnicima tajna. Nije ovo tajna, takva tu stoji, samo što većina ne zna čemu služi. I tu stvar, dakle, možete iskoristiti, to trebate iskoristiti i prođite kroz vaš AdSense account. To je znači ono što vi možete za početak uraditi. Sad ćemo pokazati jedan primjer i onda na tom primjeru pokazati kako možemo optimizirati te oglase, a o optimizaciji oglasa, iskorištavanje optimalnog iskorištavanja oglašnog prostora, će nam Nikola u nedjelju više reći, jer on znači to radi 24 kroz 7, on kupuje trafik, pa prodaje trafik, pa to na AdSense monetizuje i tako da više, to je arbitraža, koja je dozvoljena, sve je to white, sve je ok. I naravno, znači imaš kroz se organske posjete, još kupiš sebi trafika s drugih portala, sve to pomiješaš, dobiješ AdSense klikove, dobiješ konverzije, nešto preuzmjeriš na afilijet i tako dalje. I možeš čak preprodati svoj trafik. I to je također moguće. Kao što mogu se preprodati push notifikacije i tako dalje. Da ne tušimo sa stvarima koji danas nisu tema. Dakle, da pokažemo jedan primjer. Možda je neko od vas čuo za Dan Locka. Dan Lock je jedan od, ako ne i najpoznatiji marketing stručnjak u Kanadi. Dan, Lok, Dan, Loka sam upoznao, imamo virtualno prijateljstvo, na Facebooku smo prijatelji, radili smo neke stvari zajedno prije četiri godine. Jedan moj klijent je bio u istom master klasu kao on. Njihov učitelj je takozvani Dan Pena, da vam to pokažem. To je interesantno, kasnije vidjet ćete zašto. Dan Pena je njihov učitelj. Dan Pena je jedan od, evo vidite, trillion dolar men, koji je onaj, vrši jednu edukaciju u svom dvorcu, ima čovjek svoj dvorac u Škotskoj, gdje platiš 50.000 funti za 7 dana da te on nauči kako ćeš zaraditi ogromne pare kad si već zaradio pare. Znači on te ne uči da si sirotinja pa kako ćeš napraviti pare, ne kad si već zaradio 100, 200.000 eura godišnji, ako si već kako ćeš postati milioner i ako si milioner kako ćeš postati multimilioner. Inače po definiciji multimilioner je neko ko ima 12 ili više miliona ne dva miliona, to nije multimilioner, to i je i dalje milioner. Multimilioner je 12 i više miliona, kako ćeš postati jeli milijarder i tako dalje i tako dalje. Engles tu govore o six figure, seven figure, eight figure i tako dalje. Dan Pena je u svom životu svašta nešto napravio. Ima jedan ortodoksan stil predavanja u kojem bez ikakvog okljevanja znači, govori stvari kako jesu. Iako je dosta, dosta star, mnogo psuje, jako je direktan i hoće ti reći da si svakakav ako ne slušaš kako treba. I vidite neke te prikaze, možete vidjeti. On je legitiman lik, koji, a učenik njegov je Dan Lok. I Dan Lok je napravio jedan gaf. Napravio jedan gaf u e, kojem, da odemo na strancu Dan Loka da vidite kako Dan Lok izgleda. Dakle, Dan Lok je ovaj lik, on je zapravo kines koji je emigrirao u Kanadu i tamo na ovoj puš notifikaciji, ako koga i rećemo sad o tome. Dakle, on uči druge ljude, on upravo zapravo to radi. Ljude koji imaju malo skillova, kako da dobiju high skillove i kako da naprave svoje prve ogromne pare. E, on je to radio jedno vrijeme veoma uspješno, e, kada se skoncentrisuo na određene stvari, onda je to proširio i to se u narodu kaže šišao je ovce. Šišao je ovce. Dakle, narod koji je nepismen, prodava im je skupe seminare da i nauči kako će napraviti pare. E, naravno, ti dođeš na seminar i platiš 2.500 dolara, onda ti kaže ako ono, misliš dalje ići, trebaš platiti još 2.000 dolara, pa onda želiš ići dalje pa trebaš platiti 5000 dolara i tako dalje. Na kraju ti platiš nekoliko desetine hiljada dolara i dalje nisi ništa zaradio, si išta naučio što vrijedi da možeš preprodati da bi vratio svoje pare. E, mnogi onda su googlali Den Dan Lok net u to ću ući dublje u to njegu tu prevaru. To u suštini nije prevara, u pravom smislu, znači sudski mu ne možeš ništa, on prodaje znanje, ti kupuješ znanje, on ti ništa ne obećava, on samo kaže ja vidim u tebi potencijal, ti možeš napredovati i tako dalje. Međutim, ukaljao je svoje ime, sad ćete vidjeti kako je šta, i onda su ljudi tražili, čekaj, je li taj Dan Lok ono validan lik, kao Den Pena, je li on onaj validan lik ili ne? I uglavnom ljudi guglaju den Lok net worth, Dakle, koliko imanja, koliko posjeduje, koliko je vrijednost njegova tržišna uh, u stvari. Da li je on fake neki guru, da li je on možda samo zaradio 100.000 dolara pa pod, prodaje bubrege pod muda, kako kažu u Bosni, ili je on legitiman lik. I vidite, ovdje imamo oglas gdje on preko svog sajta uh, dakle, promoviše svoj najnoviji najnoviju uslugu, gdje uči ljude kako da postanu high income copywriter, znači tekstopisci koji mnogo zarađuju. Taj dio kursa mu nije, nije uopšte loš, ali i onaj prvi koji je radio nije bio loš, ali s ovim u sredini je zeznuo, kasnije ćemo o tome. Kad googlate to imate evo rich snippet gore, position 0, imate FAQ snippet sa nekih stranica, razni, i imate proziciju broj 1, zapravo evo i prvi rich snippet je sa strance Network Leaks i kad vidite poziciju broj 1 drži naš Nikola. Nikola sa svojim sajtom networkleaks.com on drži prvu poziciju. Kad otvorimo taj sajt dobit ćemo ovo. Dobijemo sajt koji je vrlo, vrlo jednostavan na kojem vidite odma da ima Google AdSense, ima njegova slika i taj podatak za kojim smo tražili. Znači korisnik je već zadovoljan, na njegovom sajtu, na nikolom sajtu možeš saznati da Den Lok je zaradio u svom životu ili da vrijedi 86 miliona dolara. Znači, je nekretnina, auta, investicija, dionica, keša i tako dalje svega. I ovdje onda ima malo o Den Loku. I naravno ovdje ide on je napravi ovo davno ovu strancu i pita da li je Den Lok prevarant ili da li je Den Lok prevara i ovdje je odgovorio da on Čini se da nije prevara. To je tačno bilo u doba kada je Nikola kreirao to, međutim, izašao je ovaj video prije šest mjeseci od e, poznatog youtubera koji evo sada ima tačno 100.000 subskrajbera, ko zove se Kofizila, zovu ga Kofi, i Kofi je snimeo video sa jednim učenikom, samo da vam pokažem tog učenika kako izgleda, evo ovaj ovdje, koji je platio 26.000 dolara na razne te napredovanja unutar Den Lokove akademije i na kraju je bankrotirao i morao se snalaziti u životu, ostao u ogromnim dugovima. Ništa tu nije naučio što je njemu, kao on je onaj nastavnik engleskog jezika, on je dao otkaz po nagovoru ekipe i tako dalje, da se koncentriše na to što je učio na Dan Lekovim kursevima i tako dalje. Kad je izašao ovaj video, to je se samo nastavilo. Kad ukucate sad den Lok scam, den Lok prevara, Imate desetine, ako ne i stotine video sa ljudi koji su prošli kroz tu njegovu školu i bili su prevareni. Evo vam ovaj video, vrijedi njega pogledati da razumijete e, šemu po kojoj rade ti, ti, ti takvi prevaranti. den Lok je se pod navodnicima pokajao i sad se opet vraća u neki whitehead biznis, ali za jedan jedini event koji je radio na kojem je bio ovaj momak, zaradio je na tom jednom danu 12, 12 miliona dolara to će on ispričati ovdje. Ovaj momak s desne strane je Kofi, on to nije izračunao, ali je izračunao to da je ovaj 26.000 dolara potrošio, nije ništa naučio. Pogledajte pod obavezno ovaj video, podoba vezno da naučite kojom šemom prevare ljudi prodaju takozvani kurseve. Da ne budete od onih koji kupuju takve kurseve, pogotovo mislijeći pošto su skupi, moraju biti dobri i da vidite kako te šeme funkcionšu. Onda se zadajte u ljude kao što su motivacioni speakeri, kao što su Tony Robbins i tako dalje. Pogledajte njihove šeme i vidjet ćete da je to na istom psihološkom principu napravljeno, pod psihološkim grupnim pritiskom se sve odvija i kako te šeme funkcionišu. Nakon toga razmislite još jednom ovo znanje koje sam ja vama dao besplatno koliko sam mogao ja vama uzeti para da sam to napravio u tom sistemu i da ima to tako napravljeno da za svaku novi neki novi nivo za svako nešto neki achievement, postignuće, vi morate plaćati. Naravno, to ne bi bile 1000 dolara komercu, ali bilo bi da je po 20 eura, Hajter raje po 50 eura, e sad ovo ekskluzivni klub 500 eura, pa Mastermind Glupa 5000 eura, pa Mastermind of Mastermind 15000 eura i tako to ide. Znači, gore uđe mnogo ljudi, gore uđe mnogo ljudi i onda dole sve se sužava, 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 a u suštini ništa te ne nauči. Ne kažem, da nema ljudi koji na isti način prodaju dakle, to svoje znanje korisno koje će vas zaista naučiti donijeti vam dobrobiti. Ja sam radio marketing za jednog lika iz niše sirove israne i on je dakle pokazivao, kad je naučio on kako se to radi, on je otvorio takozvanu školu online biznisa, i on je ljudima pokazivao kako pokrenuti svoj online biznis ako si alternativac, dakle, ako si vegetarijanac, šta ja znam, Maja Kalendari, ta skupina ljudi, hipstari, hajmo reći. Dakle, ti, kako da oni naprave od toga lovu na internetu prodavajući digitalne proizvode i kurseve, on zaista ljude nauči. Oni masno plate, ali oni zaista na kraju nauče kako to da radi. Problem je u tome što većina njih ne pogleda kurs do kraja, pa onda laje na njega kako ne valja i tako dalje. Međutim, znam koliko ljudi je završilo tu školu, koliko je uspješno, koliko je njih napravilo svoj prvi milion kroz to i tako dalje. E, I taj najbolji način da saznate da li je nešto validno je da nađete učenika koji je išao tamo, znači pravi, už uživo testimonij, ili ne tamo neki virtualni koji je slagan, nekoga uživo poznate koji je prošao tu školu, naprave ozbiljne pare, tek onda možete vjerovati. Tako da u tom dijelu jako je bitno da provjeravate informacije, da gledate i nemojte padati na te šeme. Neko je sad napisao ima lik iz Slovenije, ima lik i, i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, i u Bosni, i u Srbiji, i u Crnoj Gori, imaju različiti likovi, koji kao br kako brzo zaraditi pare na internetu, kako brzo se obogatiti na internetu, sve su to uglavnom zavale, ali ima stvari pravih kurseva gdje se mogu naučiti stvari. Jedan od tih kurseva vam mogu pokazati, tipa to je takozvana Punk Akademija, Punk uh, koji je napravio Gerald Hrhan. Gerald Hrhan je Austrijanac, on je inače autista čovjek, koji je doktorirao na Harvardu cum laude, znači sve desetke, jedan od najpametnijih ljudi koje sam ja uživo sreo, ali autističan u jednu ruku i on je napravio akademiju kako trgovinom nekretnina se obogatiti. Ova akademija njegova vrijedi svakog senta, sve što poslušaš od njega prevedeš u stvarnost i je realizirajuće. Imaš naravno konzulting sa njim i tako dalje i naravno i njega sam prvo upoznao, pa onda kasnije upoznao ljude koji su prošli čitav njegov sistem i tako dalje. Naravno, za njegovu školu ne možeš ti sad krenuti sa nula eura, nego trebao bi imati kao pare da kupiš svoju prvu nekretninu. Onda vrijedi poslušati njegov kurs. Ali hoću da vam kažem da morate raditi tu distinkciju. Dobro, dobro, pripazite kod tih stvari. Da se vratimo sad na AdSense. Dakle, Dan Lok, E, ovo je informativna stranca o Dan Loku sa upitom Dan Lok net i sad je Nikola napravio, dakle, sajt na kojem imate more ljudi, dakle, prije svega Instagramera, evo Post Malone, mužićara, vidite da Post Malone je zaradio malo manje od Dan Loka, iako ga čitav svijet zna e, i tako dalje. Znači, Nikola je napravio za malo alternativnije ljude, nije sad on ganjao net worth Bill Gatesa, net worth Jeff Bezosa Neg malo alternativnije ljude, neke Instagramere i tako dalje I ubacio recimo biografije Mnogi od vas imaju sajtove, ja znam od vas koji ste na čatu, ima vas najmanje troje Koji imate sajtove o biografijama I on je napravio isto Biografija tih ljudi I e, rangira za to, pa ako tražiš Dan Lok Biography naći ćeš njegov sajt na kojem ima čitava ta biografija i naravno zalijepljeno je svud, svugdje uh, AdSense oglasima. Evo vidite dole, dakle sve vezano za njega. Evo kako mu je ra rastao net worth, ja mislim da u 2017. ono nije imao 63 miliona, zato što sam ga tada već znao lično, ali nebitno, ne bih ulazio sad u to, ali bitno je kakva je ovo stranca. Dakle, ta stranca, je, evo, koje knjige je izdao, koje su njegove izjave, kvotovi, gdje je studirao, šta je radio, komu je žena, koji smo nadimci, itd., itd. Možete ovaj Nikolin sajt da analizirate. Evo vam, dakle, preview, kad imate ovako kao Nikola sajt, kako izgleda izvještaj. Znači, vi dobijete izvještaj, kažete responsive, jeli, stavili ste responsive oglas, na više mjesta i stavili ste konkretne veličine. Da malo ja ovo uvećam da i vi nešto vidite. Vidite responsive oglas i razne veličine banera, koliko su imale impresija, koliko su imale klikova. I ono što je najinteresantnije jesu ove e, RPM i CPM e, CPM podaci, dakle koliko po hiljadu impresija zapravo mi zaradimo. I vidimo da Responsive oglasi u suštini po RPM-u e, najviše zarađivaju nakon onoga e, najklikabilnijeg oglasa o kojem smo pričali. To on malo više zarađuje. Ali u suštini vredanje, prepoznavanje oglasa koji malo vrijedi gledamo po e, RPM-u ili CPM-u, a ne po prosječnoj cijeni klika. Znači, ovo je u publisher svijetu, u tom svijetu display oglasa, CPM je sve to slovo. Znači, uvijek je pitanje koliki ti je CPM. Ili kad neko se javi i kaže imam ja oglašivačku mrežu, kao recimo Harun Ališić, kad on bude predstavljao svoju oglašivačku mrežu i kad je meni prvi put predstavlja, ja ga pitam, ok, ja imam sad CPM od 1,20 euro, šta mi ti obećavaš? On kaže, ja ti garantiram da će ima 20% više. Ok, ajde da probamo. I zaista, nakon implementacije njegove mreže, bi bio je euro i pol. Znači, eh, po CPM-u se broji i to gledaju publisheri, pogotovo news sajtovi. Što u prevodu znači da i nekako je bitno koliko impresija ima vaš sajt. Sjećate se da smo rekli da je KPI, SEO KPI za news sajtove broj impresija. Pa imate one članke kad kaže Top 10 des, auta na svijetu. I vi kad kliknete sljedeću onu sliku, on svaki put učita novu stranicu. Zašto on učitava? Da nabija impresije. I te impresije on može prodati ne baš direktno kroz Google AdSense, nego kroz te druge mreže koje će nam jednog dana Harun Ališić ovdje predstaviti. E, I vidite da mnogo, mnogo više zarađuje. Jav, što je jasno jer ima najviše impresije. Ali pazite ovo. Ovaj oglas responsiv ima 100 milijuna impresija, a ovaj dole ima 50 milijuna na trećem mjestu. Po RPM-u ogromna je razlika, znači mnogo viš, veći je RPM za ovaj prvi oglas, što se na kraju reflektuje u osam puta većoj dobiti zaradi nego ovaj treći oglas. Dakle, iak, da, iako je ovaj RPM, vidite, nije osam puta manji, ali na kraju, unutar e, zarade, jeste. Jer RPM je vrijednost te pozicije, a ovo je zaista koliko ste dobili po kliku. O tim izvještajima, kako sve to pregledate, to morate sami se naklikati. Imate ovdje ovaj reports. Uđete u default report i vidite, evo, jesu ovo advokati, koji je ovo sajt. Ovo je sve zajedno. Ovo je sve zajedno po danima. I sad možemo mi to po stranicama razčlaniti i vidimo evo da advokati imaju RPM od 34, dok uh, sajt moje mame ima duplo manji RPM iako je na njemačkom, a vidimo da ima malo impresije i tako dalje. To je sve pokvareno, ali ja tu ništa nisam štimao, ali uh, sve u svemu to je tako. I da, moja mama je blogorica, ona uči ljude kako da već 15 godina kako kao stranci da nauči njemački jezik, tačne ne ljude, nego nastavnike, profesore, podučava kako da drže nastavu da neko brže nauči njemački jezik. E, da, to je to. To je sad razlog što ti ne, ne, ne znaš njemački, nije nego ne zato što sam u prokletom ratu bio u Njemačkoj. Pa sam tako naučio. U prvi razvoj osnovne škole sam se upisao u Njemačku. To bi bilo ukratko to. I sad znači samo radi se o tome da optimizujemo te pozicije, oglase i tako dalje. O tome će nam u nedelju e, Nikola e, mnogo što šta reći. Vidite da je ovaj dio crni, onda ide bijeli dio. I imamo ovdje Gary Vaynerchuka, većina vas zna Gary Vaynerchuka. I vidite da Gary vrijedi 180 miliona, mnogo više nego Den Lok, iako je Dipler jako sličan Den Loku, ali on je napravio kredibilitet sa svojim strancama koji ovdje su boldani, prodavao je prvo vina, napravio prva svoja 3 miliona, kasnije je napravio Vayner Media i sada više nema šta ne prodaje, imaju i cipele, gerijeve i tako dalje. Neki dan je rekao kako ne vrijedi ni jedan motivacioni quote, ništa, to isto kao da gledate motivacione klipove za teretanu, a ne odete nikad u teretanu. A šta je radio, prošlih četiri godine samo postavljao motivaciju, one kvotove. Ali, bože moj, to su ti dipleri. E, ono što je bitno je da se vi uvijek vratite na praksu, da radite i tako dalje. Dakle, za AdSense ako ćete raditi, odmah se zadajte ako imate informativni sajt, otvorite AdSense account. Napravite te pozicije na osnovu znanja koje imate, iskoristite jedno od, od, od dva, tri i tako dalje. Da, se host kaže, otac je otvorio za vina jest, otac je otvorio radnicu koja je bila 20 kvadratnih metara, a Gary je otvorio online shop koji je više zaradio nego otac za čitavog života e, će zaraditi skroz tu jednu radnicu. Tako da jest, otac je se bavio vinima, ali Gary je napravio biznis od toga, veliki a o tome možete čitati i tako dalje te bajke, da li su istinite ili izmišljene, ko će to znati. Uglavnom, sada čovjek je jedan od najpoznatiji i e, jedna od domaćih firmi, neću da imenujem, kada je išlo na američko tržište, e, Vaynerchuk Media je radila e, medija aktivnost, digitalni marketing za tu firmu, e, rezultat je bio neoduševljavajući tako da nisam baš zadovoljan radom te agencije, ali ljudi hajpaju, vole to i tako dalje. To nije tema današnja, današnja tema je AdSense, dakle vi se bacite na AdSense ukoliko to želite. E kad sad već se isprobate to u adsense -u, isto kao kod afilijeta za Amazon, kao afilijet marketing stručnjak, početnik, ti kreneš sa Amazonom da naučiš stvari. Kasnije ćeš ti vidjeti da imaju bolji afilijet programi za te proizvode za koje ti radiš, naravno. Isto je sa display oglasima. Vi ako imate informativni sajt, news sajt, vi ćete postaviti AdSense i s vremenom ćete vidjeti, a, ok, neka AdSense -a tu, a gdje da malo ubacim Outbraina, gdje da malo ubacim ovoga, gdje da malo ubacim ovoga, raznih tim mreža i onda ćete naći odličan miks. Koliko se to može zakomplikovati, pokazat ću vam jednu jednostavnu stvar. Svaki sajt koji se bavi tim, možete u, na kraju ukcati ads.txt i vidjeti sve oglasivačke mreže koje koristi. Gledajte ovo šta klik sve koristi. Znači od google pa nema čega, nema šta oni ovdje sve ne koriste. To je super, klik se se potrudio, ali kad ste ekspert, nadri, nadri ekspert, onda vaš ads.txt izgleda ovako. <laughs> nikole ni Ads su ono da može samo razumjeti neko ko je na nivou Nikole kako se to radi, kako se to štima i tako dare. Ja samo znam dvojicu na Balkanu koji to zaista radi kako treba. S jedne strane znači ko koristi te mreže to je Nikola Milošević i drugi koji pravi te mreže Harun Ališić. za ove ostale ja se nisam uvjerio da to nešto vrijedi njihovo znanje. Međutim, u tom segmentu morate znati, ima mnogo ljudi koji šute i žive i ne žele uopšte da se eksponiraju. To je isto, poštujemo to je izrazito pametna stvar, ukoliko se s time bavite, da sakrijete se, da niko ne zna i da uživate u životu. Neko drugi ne može da se suzdrži, pa želi malo da se, jeli, eksponira. To je to, sve vezano za Google Adsense sada znate, jedino što ne znate je kako to stvarno radi, ako niste nikad probali, to odmah uradite, jer kao i što smo jučer pričali za analitiku, što prije staviš Google AdSense i što više se sa njim budeš bavio, sve više ćeš moći izvući na kraju od njega. I tako da ako imate neki sajt, mrsko vam je sve što imate, makar stavite auto ads pa vidite kako funkcioniše. Ako imate više vremena stavite responsive, ako imate more vremena bavite se fixed pozicijama. Uh, ovi screenshot -er, kažem vam su od danas ne želim da kažem čiji su uh, uglavnom uh, u nedjelju će vam Nikola objasniti u detalje te neke stvari ali uh, ovo, ove zarade nisu ništa znači i ovo znači što sam ja gledao dakle 95 144.000 uh, eura u određenom periodu nebitno je to mjesec ili godina E, nisu nikakve cifre koliko ljudi znaju zarađivati na takvim sajtovima, tako da Nikola će vam malo otkriti o tom svijetu u nedjelju. Idemo sada na pitanja i odgovore. E, da li si imao iskustva sa, sa 360 i da li postoji mogućnost da imamo čas u vezi sa display, samo da ja vidim šta je tep skraćen sa sa, jer može biti onaj više stvari. Search Ads 360. Aha, dobro. E, ja lično nemam iskustva s tim. E, onaj koji ima je Nikola, e, tako da će nam Nikola taj dio pojasniti u nedjelju. E, u suštini to je dio tri, 360 svita od google što znači ide napredno. Ono što nisam spomenuo, odlično ti je pitanje. Dakle, kao što e, imamo u Analyticsu, vidjeli ste, znači imamo trenutno Google Analytics, Uh, i Google 360 ima najnovija varijanta app plus web koja će ići budućnost u to. Uh, a search ads, dobro sad ću objasniti. Dakle, imamo više varijanti, uh, tako imamo i u AdSense segmentu. Napredni AdSense se zove double click. Da otvorimo i to, da vidite i taj dio. Dakle, to je double click. Zašto uh, ne može da otvori? A, on sad Otlično, to opet. To je dio 360-a. Znači, to se zvalo DoubleClick i dosta, dosta ima zaustavština, DoubleClick for Advertisers, evo ga. E, dakle, DoubleClick e, vam je platforma preko koje e, se oglašavaju, ovo im je logo i to sve, e, to je google dio adsense za napredne e, i adwords za napredne. Znači, kad kao AdWords firma trošite mnogo, mnogo novca, tipa neki od mojih klijenata troše 12 milijuna eura mjesečno na AdWords, uh, oni onaj, idu preko double klika i dobivaju određene popuste, određene priorizaciju. Znači, ukoliko na isti taj AdSense dio uh, se prijavi double klik oglašivač i AdWords oglašivač, double klik oglašivač često ima prednost. Uh, Zato mm, da to može da uh, uradi. Isto u adsense -u, e, imate naprednu verziju, a e, jedna od varijanti jeste ovo što je sad mici kapitala, a to je ovaj Search Ads. Znači, Search Ads jesam radio samo da se sjetim na kojem sajtu. Haj se to sjeti. hajde da vidimo ima li to ovaj kliks. Evo, sad ćemo marketing. Dakle, šta je search ads? Search su vam oglas, možete koristiti umjesto interne pretrage vašeg CMS-a. Tipa imate WordPress, WordPress ima internu pretragu koja je slična ovoj na kliksu i uh, on vam pretražuje stranicu i prikaže rezultate. Umjesto te pretrage možete koristiti Google pretragu. A, sjećam se, da li je ta domena živa? Mislim da nije, samo da vidim vamo na drugom skrinu, jel ta domena živa. Nije, neko je kupio tu domenu. Imao sam jedan pretraživač, da, da, da. Napravio sam baš pretraživač. Tipa napravite pretraživač samo za nogomet. Ubacite sve strance vezane za nago, nogomet i nazovete to što ja znam, traži. loptu.com. i sve sajtove vezane za nogomet izlistavate tu kao u tom pretraživaču. To je jedan način srčeca, drugi je ova interna pretraga i unutar interne pretrage vama izglađuju rezultati kao Google srpove. Znači, izađu isto ovako sa vašim internim strancama i sa oglasima tuđim iznad. Tako da možete kroz to zarađivati. E sad da ima šta je pitanje. Da li smo iskustva? Da li postoji mogućnost da imamo čas u vezi... E, aha, display video. Mm. Ne znam da li bi čitav čas mogao ispuniti s tim, e, mislim da je bolje kad bude u Banja luci popijemo kafu pa to riješimo, mislim da ne znam ja toliko puno o tome reći nego ovo što sam sad rekao. Znači ima više načina, interna pretraga, ide napravite sajt koji je pretraživač. E, pretraživač može biti i e, kako se zove ona patka bolan, duck, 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 go, e. Da, da Go je čak neka vrsta toga, jel? E, bez oglasa i tako dalje koristi, koliko ja znam Google Search Engine iza, ali nema nikakvih oglasa. Baš da vidimo, dakle, er, Ferien, nešto Ferien, ono go. evo, nebitno, da vidimo imaju oglasa. Ja, a imaju. Znači ovo, ovo je u suštini, ovako izgleda e, pretraživač koji možete sami sebe napraviti koristeći Search Ads. Znači, pop, pop, napravite ovako sebi platformu, tema, temu sebi odredite, Dak, tako, go nije okrenio nikakvu cijenu, onaj e, temu, nego je rekao ne koristimo Analytics i sve to ćemo izbaciti i tako dalje. Svaki ima na svoj način može napraviti, a većina koristi za ovu internu pretragu. Mislim da sam sasvim dovoljno rekao. E, ti kaže, kaže Micika, ne znam da li mislimo na isto, ja sam mislila na search, display, i optimizaciju u real time -u. E, ostavimo to pitanje za real time, e, ostavimo to za Nikolu, pa on nek to odgovori, da ja ne bih se petljao, to nikad nisam isprobao, tako da ne bih onaj, o tom pričao, kad ne znam nešto, kažem ne znam, mislim da je to najpoštenije. Al hvala što smo podsjetila na ove srčece, koji su jako interesantni, sa njima se može dosta zaraditi često ćemo vidjeti da portali kao što su Kliks nemaju to integrisano. Zašto? Ne znam, ali većinom zbog toga što Google internu pretragu ne radi baš toliko dobro kao što radi ovu stvarnu pretragu, pa ljudi imaju potrebu da rade svoju pretragu. S druge strane, kad koristiš Google internu pretragu da bi zaradio na tome, E, nemaš kontrolu, na ti ne možeš pregledati koje kverije su ljudi kucali. Tako da ne znaš koji su ti najtraženiji pojmovi i tako dalje. Mnogima te informacije mnogo više vrijede nego ti 200-300 eura što bi recimo kliks zaradio kroz to. Idemo dalje. Može li se kombinirati AdSense oglas sa drugim banerna na istoj poziciji? Može. Na prilikom jednog uštavana ide AdSense, na drugoj uštavana ide naš direktni oglas. To se zove bidding. Znači mo možeš ti uzeti recimo pet mreža različitih i da se oni natječu ko će dati veću cijenu po CPM-u za tu poziciju. E upravo to radi taj softver od Haruna Ališića. On ti dozvoljava da staviš kod od njihove firme, a unutar njihovog backenda prijaviš sve te sajtove, sve te oglašivače, i Harunov software taj bidding radi automatski i tebi pljune, tako reći, izbaci, prikaže onoga tko je najviše platio po CPM-u da se tu prikaže. Dakle, to naravno postoji. To su takozvani bidding sisteme. Kada bude Harun tu kao naš gost, on će uh, objasniti kako to funkcioniše, šta je potrebno za to, kome se to isplati i tako dalje. Dakle, može. Možeš i ti napraviti sam Skriptu da kažeš jednom prikaže ovom, jednom ovom, jednom ovom i takvu rotaciju Imaš čak Skripte za WordPress kao nešto rotation banner ovako nešto se zovu skripte e, Plugini koji ti vrte te uglašivačke mreže, ubaciš oba dva koda i oni 50% ovog 50% onog prikaže ili možeš namjestiti e, Ono što sam htio korigirati e, Malo prije ja sam rekao Da e, zaradite tipa samo 10% od tog klika. Međutim, na Google stranici piše nešto sasvim drugačije. Oni to stalno mijenjaju. Dakle, e, oni trenutno tvrde, evo ovdje, da publishers receive 68% of the revenue recognized by Google in connection with this service. Znači, oni tvrde da 30% ide njima od tog klika, a 70% da zaokružimo vama. E, ja prosto u to ne vjerujem. To je oficijalni njih, njihov status, jer često sam znao da vamo plaćam AdWords klik, a da imam s druge strane stranicu koja prikazuje te oglase i vidim da ja platim euro, a da meni e, dadnu samo 10 centi. Tako da ovo je njihova oficijalna izjava u koju ja lično ne vjerujem. Kao ne u, u izjavu da je samo 0,05 ,00, 0 klikova unutar AdWordsa E, click fraud, što apsolutno ne može da bude tačno, to mogu dokazati u tom drugom predavanju. Dobro, riješili smo to. Nakon pada Amazon Affiliate provizija za puno branch i bilti, osobno radi je dalje išao na Amazon Affiliate ili ići na AdSense opciju. To su kao da mi pitaš da li ću ja u baštu posaditi orah ili maline. Ne znam da li razumijete se u, u osnove agronomije. Ne može na istu teritoriju se posaditi malina i orah. Ne može. Isto je to tvoje pitanje, da li acenci ili afilijet. Na samom početku sam objasnio gdje vrijedi raditi acens, a gdje ne vrijedi. Ne vrijedi raditi tamo gdje ide afilijet. Ako ide afilijet, ako je sajt za afilijet, naravno daš gurati afilijet čovječe. Puno više zaradiš kroz afilijet nego kroz acenci. Ako ti je toliko grozan sajt, onda ideš naravno na acens. znači što je manje blizu transakcijskog kivrda ili querya, što je dalje od transakcijskog kverija, to je bliže acensu. Što je bliže transakcijskom kveriju, to je dalje od acensa. Čista logika. Idemo dalje. Ništa no hard feelings, možda nisi bio na početku pa nisi čuo. Idemo dalje. Da li koristiti jedan AdSense account za sve strance ili praviti više AdSense accounta? Jedan account. Ako ćeš se pošteno baviti, jedan account. Ako ćeš se nepošteno baviti, moraš više accounta. Meni nikad u životu moj lični account, imam i tri, ni jedan od njih, nisu banovali. Zašto imam tri? Imam jedan za englesko tržište, jedno za njemačko i jedno za naško. Ja sam tako razdvojio da mogu porediti onaj, one vrijedne, kpi eve naspram jezika. Jer je li ogromna razlika u klikova između Bosne, Njemačke i Amerike? Ogromna je razlika u klikovima za istu temu i ne želim da mi se to miješa u akauntima. A nekoliko tuđih akaunta smo spržili, da. Tako da, ako ćeš se baviti jednim jezikom e, i pošteno dostati je jedan akaunt. Da praviš portal, opet, da, da praviš portal na jezicima regiona za ec Koje bi teme odabrao? Ono na prvu loptu Odabrao bi one u kojima mogu najkoristiji sadržaj da kreiram Te teme Dakle, e, smisli o čemu ti možeš pisati Ako imaš pare da platiš nekoga da piše, stručnjake, onda naravno da ćeš ići na teme na kojima su veći klikovi Po meni jedna od najboljih niša, ali najopasniji je medicina. Plastična hirurgija i tako te stvari gdje su opet klikovi i na domaćem tržištu jako skupi, to su teme. Dakle, koje vrste silikonskih sisa imaju, na koje koje vrste operacija imaju, kako se mogu umetnuti, na kojim mjestima, koje su cijene, poređenje klinika, vrste silikonskih materijala, dugotrajnost, koliko se kvari problemi nakon implantata i tako dalje. To je samo evo tema oko grudi, onda imaš jeli, zatezanje, razno ove faltne obrve i tako dalje. Svega tu ima, tu bih temu odabrao ako imam keš da platim doktorima plastične hirurgije da mi pišu članke, jer sve drugo nema smisla, onda bi platio njima da mi pišu te članke, Ukoliko nemaš para da platiš nekome da nešto piše, onda uzmi temu u kojoj si ti najbolje razumiješ. Mogu to biti felge, gume, kuće, grijanje, elektrovodovi, solarna energija, bilo šta o što nije baš svakodnevno. Ne bih pisao o nogom, bilo kakvom sportu, ne bih pisao. Nigdje tamo gdje se ljudi ne oglašavaju. Eto, vrlo jednostavno, uvijek se pitaš koliko ljudi se oglašava za to. Imaš u sem rašu, pokazivali smo nekoliko puta, imaš tamo piše koliko oglašivača ima za određen e, keyword i kad vidiš da tamo ima 20 oglašivača, e, za to treba AdSense, jer ima 20 ljudi koji se na domaćem tržištu oglašavaju na tu temu, svakako da treba to ganjati. E, dobro, samo nemoj pisati o respiratorima. <laughs> Da vidimo ima li još jedno pitanje. Ako imate još neko pitanje postavite, ja ću sad odgovoriti ovo irelevantno pitanje za ovaj čas. Da li sa SEO stanovišta ima razlika između WordPress pages i WordPress posts? Pages i posts, u suštini nema. Zavisiti od teme bio bi najispravniji odgovor, ali sa SEO stanovišta ne, nema. Samo je bitno kako ti izgleda. Je li 1H1, je struktura kako treba, je li postoje sve stvari koje moraju biti i tako dalje, i tako dalje. Znači, sa sve stanovišta ukoliko je normalna tema, nema neke razlike, zavisi kako si URL napravio, da li ti URL isti i tako dalje. Brzina učitavanja tko tema se zna razlikovati. Pages u suštini nemaju kategorije, postovi imaju u suštini to je logistički problem. Ne SEO problem i zavisno teme može biti razlike u brzini učitavanja što je onda bitno za SEO, ali ovako kad kažeš blank, blank, Wordpress tema, ona originalna koja dođe, razgra između page, se post, nema nekog SEO, neke prednosti mane, samo ti možeš upropastiti, zavisi šta od toga budeš dirao. E, da li postoje minimalni tehnički uvjeti, koliki trafik treba biti da bi mogli instalirati Google AdSense na naš sajt? Da li Google uvjetuje? Da. Da. Uvjetuje e, dobro je da imaš Google Analytics i da imaš, jav, ajde recimo 50 posjeta dnevno, mislim da ispod teško da ćeš dobiti pristup. Teško. A možda su olabavili to. Ja kad sam zadnji put aplicirao, to je bilo davno, davno. Nastavljamo dakle u četvrtak sa auditom nečega. E, ja razmišljam da u buduće radim audit samo jednog sajta jer sam se prošli put zanio sa jednim sajtom pa ona druga dva sajta smlatio. Moja želja je da u četvrtak odradim jedan sajt kvalitetno u detalje da se malo posvetim naravno i skroz neke druge niše da vidimo kako to idemo. Sad sve ka većim i većim sajtovima. Imali smo advokate, pa banke, sad ćemo vidjeti šta ćemo nešto veće, šta je to veće i tako dalje. Ako imate prijedloge, sad na partiju slobodno predložite koji sajt bi mogli izanalizirati, ali da nije vaš. I e, e, onda ćemo o tome pričati. Ja ostajem s vama na partiju, aktivno ću se uključiti kao uvijek kad ostanem. I e, e, vidimo se onda ljudi u četvrtak.